Što je veza između autizma i ljutnje? Živjeti s autizmom nije lag zadatak i često uključuje simptome kao što su ljutnja, tjeskoba i stres, da ne spominjemo izazove mentalnog učenja koji prate poremećaj. Dobro je poznato da se problemi s autizmom i bijesom često podudaraju, što čini poremećaj teškim za rukovanje u vrijeme stresa kada pojedinac koji pati od autizma postane uznemiren ili pod stresom zbog nečega što ne može razumjeti ili osjeća kao da je napadnut ljutnja i tantrumi će vjerojatno uslijediti kod autizma i ljutnje pojedincu je teško mirno analizirati tešku situaciju kako bi odredio rješenje istraživanja su pokazala da su oni koji pate od autizma skloni problemima tjeskobe bilo da se radi o drugim ljudima ili o novim objektima ili o promjenama koje se događaju u njihovim životima često se može nositi s tim situacijama što dovodi do emocionalnih problema i problema u ponašanju Pretpostavlja se da su autizam i bijes često povezani s osobama koje pate od autizma zbog konfuzije koja se često može dogoditi kada se pokušava naučiti nešto novo ili se suočiti s neugodnom promjenom u okruženju. Mnogi drugi simptomi kao što su depresija ili noćne more također su česti u osoba koje pate od problema s autizmom i bijesom pomoć djetetu ili odrasloj osobi s autizmom da se pripremi za novu situaciju, ili promjenu zahtjeva vrijeme i napor na strani skrbnika. Vrijeme i trud utrošeni pomažući pojedincu s autizmom mogu biti vrlo korisni u sprječavanju stresa i gnjeva kasnije kada dođe do promjene u okolišu. Mnogi psiholozi predlažu polagano objašnjavanje novih situacija, u određenom vremenskom razdoblju, pojedincu koji pati od problema s autizmom i bijesom. Ova tehnika se može pokazati vrlo korisnom i može smanjiti potrebu za korištenjem raznih sedativa. Kada autistično dijete ili odrasla osoba postane nasilna zbog svojih problema s bijesom, možda će biti potrebni lijekovi za snižavanje emocionalnog odgovora. To može spriječiti bilo kakvu štetu od bilo kojeg pojedinca ili okolnih objekata, kao i pomoći priobaranju nepotrebnog stresa na tijelo. U slučajevima umjerenog ili manje teškog autizma, tehnike opuštenja mogu biti korisne u smanjanju stresa ljutnje i tjeskobe. Te tehnike mogu uključivati korištenje vođenih slika, dubokog disanja ili terapije umjetnosti, a sve to pokazuje obećanje u rješavanju simptoma autizma kao što su stres i ljutnja.